da iz usta hrvatskog premijera čujemo da je pozdrav za dom spremni protuustavan, apsolutno se sa tim ne slažem i mislim da obmanjuje hrvatsku javnost i to sam dužan reći. A zašto to mislim, ja ću ponovno pokazati vam kroz primjere. Ovdje pred sobom imate slajd sa zadnjim snimkama živog Jean-Michela Nicoliera, pripadnika HOS-a, branitelja grada Vukovara, koji je ovakvu uniformu imao dok je bio u Vukovaru, bez ove stilizirana, bez ove francuske oznake. Taj čovjek, premijer bi to morao znati, nije nikakav ustaša i nikakav pripadnik bilo kakvog fašističkog pokreta. I ja bi ga molio i njega i sve druge, kad govore o pripadnicima HOS-a, da uvažavaju, molim te Zlatko, vrati slajd prije, još, da uvažavaju ovog čovjeka i ove riječi. Ove riječi nisam rekao ni ja, ni vi, a bome nije ih rekao ni Andrej Plenković. Ove riječi koje su uklesane na spomenik pokraj središnjeg mosta u gradu Vukovaru. Ja sam kao dragovoljac došao u Vukovar, to je moj izbor i u dobru i u zlu. I nema šanse ni jedne sekunde da ćemo ikom dozvoliti da ovakve ljude se trpa u kontekst fašista, nacista, komunista i bilo koga drugog. Ovo su hrvatski branitelji.